Nakon završene rasprave, gdje su izvedeni svi relevantni dokazi, vijeće ovoga suda je došlo do uvjerenja da su počinili ta kaznena djela, i to sa umišljajem jedno i drugo, da su ih željeli, da su s tim radnjama ostvarili sebi i svojim bliskim protupravnu imovinsku korist na štetu Raiffeisen banke u iznosu od 703.019,11 eura. Antonija Maslač i Zrinka Vlahović, inače za naglas da je Zrinka Vlahović bila voditeljica poslovnice, su osuđene na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 3 godine i 6 mjeseci, tako je zaposlenik Davor Bačić na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 2 godine. Dosuđen je imovinsko-pravni zahtjev Raiffeisen banci u iznosu od 506.000 eura i Unikom osiguranju koje je osiguravalo uloge banke, novčane iznose banke u iznosu od 196.000 eura Unikom osiguranju. To su okrivljenici obvezni platiti u roku od 15 dana od dana pravomoćnosti ove presude.